Rođenje prvog djeteta. Nakon 3 dana od kupanja na Sani 22. jula 1973. godine dobijam trudničke bolove i odlazim u bolnicu u Sanskom Mostu. Imala sam težak porod, ali hvala dragom Bogu rodila sam zdravo i lijepo muško čedo. Bolovi su bili teški. Sjetila sam se svoje majke, kako li ona samo izdržala tolike bolove porađajući se 8 puta. Shvatila sam koliko je boli pretrpjela dok nas je 8 rodila. Svaki bol koji bi se pojavio pokušala sam dozvati majku, jer kada smo u jadu i bolu samo Bog i majka su nam u ustima i mislima. Boreći se sa bolovima znala sam da moja majka osjeća svaki moj bol, ali samo dragi Allah pomaže. Željela sam da je bar toga poštedim, trpila sam i borila se. Kada je babica okupala bebu, donijela mi je i rekla: Safija, evo ti tvoj sin, gladan je, morat ćeš ga nahraniti. Onako iscrpljena uzela sam ga u naručje, pripila ga na svoje lice i počela ga ljubiti. On je tako slatko spavao, kao da mu je godilo kada sam ga poljubila i držala na svome licu. Kao da je i on bio umoran. Valjalo je preći toliki dug put iz majčine utrube i doći na ovaj svijet i vidjeti svjetlost dana i osjetiti majčine ruke, majčin zagrljaj i majčine grudi. Tek tog trenutka sam postala odrasla osoba, zrela žena i majka, iako mi je bilo samo 16 godina.